Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV. Iako je 2016. godina u srednjoj Dalmaciji dosegnula rekordne turističke brojke, direktori Splitsko-dalmatinskog i Splitskog ureda turističke zajednice Joško Stela i Alijana Vukšić tvrde kako i u 2017. godini ima mjesta napretku. Velike nade ulažu se u najavljene investicije, posebno u sektoru kongresnog turizma, kojim se sezona znatno produljuje. 2016. godina zlatnim će slovima ostati upisana u povijest razvoja turizma Srednje Dalmacije. Rekordan i gotovo nevjerojatan dvoznamenkasti rast bilježio se iz mjeseca u mjesec da bi u Splitu kulminirao adventom čija je posjećenost nadmašila sva očekivanja. Tim smo povodom razgovarali s čelnim ljudima turističkog sektora kako bi saznali planiraju li u 2017. godini spavati na lovorikama i može li uopće aktualna godina biti bolja od prošle. Mislimo da može, ali ne radimo samo na nadmašivanju rezultata. Ono na čemu radimo je nadmašivanje kvalitete i ne samo kvalitete našeg turizma, nego i kvalitete života lokalnog stanovništva. Nama je cilj da pomoću turizma podignemo kvalitetu života lokalnog stanovništva. Teško je sada govoriti o rezultatima u 2017. godini, ali s obzirom da smo u 2016. pratili stalno dvoznamenkasti rast i u dolascima i u noćenjima, mi smo napravili sve, uložili puno u marketing, ulažemo puno u dodatna znanja, kako bi 2017. bila najmanje uspješna kao 2016. Ali evo, dozvolit ćete da ipak uđemo u 2017. da vidimo kako će se realizirati naše marketinške aktivnosti, jer zaista smo puno toga već odradili na pripremi sezone i sada je da vidimo kako će naši gosti reagirati na sve to što smo za njih pripremili. Zanimalo nas je koje su konkretno aktivnosti poduzete kako bi se u 2017. godini vratili stari gosti, ali i privukli novi. Naravno da smo jako puno uložili u offline i online oglašavanje, jer za najbolje proizvode gosti ne znaju ako ih ne omogućite da su oni dostupni, a ono što je jako bitno, radimo na brojnim edukacijama, poboljšavamo kvalitetu smještajnih objekata, znači brojne su aktivnosti, osmišljamo brojne manifestacije koje su često motiv gostu da dođu u destinaciju i ono što je najbitnije, radimo maksimalno, znači, sa lokalnim stanovništvom, jer nama je dobro biti lokalnog stanovništva najbitniji, jer ako su stanovnici u našem gradu zadovoljni, onda će biti sigurno i naši gosti. Cilj je uvesti nove proizvode, to već radimo 3 godine sa cikloturizmom gdje imamo preko 4000 km cikloturističkih staza, a sljedeće godine očekujemo preko 5000, s time da sljedeće godine namjeravamo pokriti kompletnu županiju sa cikloturističkim stazama, što će se može odraziti, dakle, na sva i domaćinstva i privatne iznajmljivače i hotelijere koji posluju, zato jer je to aktivnost koja se odvija prvenstveno u predsezoni i podsezoni. Dvoje čelnih ljudi turizma Splitsko-dalmatinske županije odgovorilo nam je i na pitanje što je to što bi promijenili, odnosno na koji se način dodatno može poboljšati aktualna turistička ponuda Splita i županije. U gradu Splitu nedostaje hotelskih smještaja, znači kapaciteta u hotelskim smještajima. Time bi dobili još jednu dodatnu ponudu u našem gradu i još jednu dodatnu mogućnost da budemo što bolji, jer bismo uz ono što pružaju naši privatni iznajmljivači, a to je jako bitno jer to je taj privatni kontakt sa gostom, imali i hotelske smještaje koje uz ponudu smještaja nude i dodatne sadržaje. Naravno, mi smo destinacija koja imamo još jako puno mogućnosti za razvoj u smislu kongresnog turizma, u smislu zdravstvenog turizma, pa nam paralelno s tim fale i smještajni objekti i kapaciteti koji bi to pratili. Pa prije svega treba raditi najviše na destinacijskom menadžmentu, što bi značilo na suradnji hotelijera, agencija, turističkih zajednica, gradova i općina, svi skupa, da razvijemo jedan održivi turizam, turizam za dobrobit, kao što sam rekao i prije, lokalnog stanovništva. I osim toga, nedostaje nam isto tako kvalitetnih hotela i nedostaje nam jedan kvalitetni kongresni centar u gradu Splitu. Splitska turistička povijest bilježi kao najbolju 1987. godinu, kada je u tadašnji Split, koji se prostirao od Podstrane do Kaštela, stiglo 345.000 turista. O uspjehu 2016. ali i o ukupnom procvatu turizma pod Marjanom dovoljno govori činjenica kako je prošla godina tu brojku nadmašila za više od 60%. Marijana Puljak, predsjednica stranke Pametno i splitska gradska vijećnica, kandidatkinja je te stranke na predstojećim lokalnim izborima u svibnju. Odlučili su tako članovi splitske skupštine Pametno, podržavši Puljkovu jednoglasno.
Službeno je potvrđeno i druga žena ulazi u bitku za čelno mjesto Splita, kojim, usput budi rečeno, u 1700 godina nikada nije vladala pripadnica ljepšeg spola. Nakona ide Batarelo koja će braniti boje SDP-a, po drugi put se u svojoj političkoj karijeri za izbornu utrku odlučila Marijana Puljak, čija je stranka Pametno na prošlim izborima iznenadila analitičare i konkurenciju. Upitali smo je što očekuje ovaj put. Ovaj put očekujemo sve najbolje od ovih izbora. Mislim da građani Splita poznaju evo naš rad tijekom protekle 3,5 godine u gradskom vijeću. Znaju da smo borci za bolji, pravedniji, pametniji Split, da inzistiramo uvijek na pravilima, redu, radu, rekla bi i disciplini. Evo i zadnje ankete nam daju za pravo da vjerujemo da smo favoriti u ovim izborima i nadam se evo da će nam građani dati povjerenje, da će nam pomoći da od Splita napravimo najkvalitetnije mjesto za život u Hrvatskoj. Može li Puljak donijeti viziju koja je Splitu potrebna? Ima li ona to što je potrebno da realizira tu viziju? Te možda bude prva gradonačelnica od samostalnosti koja će osvojiti drugi mandat u Banovini, odlučiti će birači. Ali kandidatkinja stranke Pametno problema grada je svjesna. Od urbanizma koji je proteklih evo 25 godina u gradu Splitu jednostavno uništavan, nije bilo sustavnog planiranja prostora, sada ove izmjene GUP-a 500 točka istih izmjena koje svakako treba zaustaviti, ne smiju ići na ovaj način naprijed do mizernog ili nikakvog iskorištavanja europskih fondova koji su nam mogli pomoći i srediti stanje i u prometu, u javnom prijevozu, stanje evo i sa pristupom osobama s invaliditetom u gradu Splitu, komunalni nered na sve strane od centra grada kad idete prema ostalim rubnim dijelovima grada koji se povećava. Dakle, niz problema s kojima smo se spremni uhvatiti u koštac i ja i moj tim i da radit ćemo danonoćno da Split doživi jedan potpuni zaokret u upravljanju grada. Prije izbora neće koalirati, nakon izbora možda, ali jedno je sigurno, s aktualnim gradonačelnikom Ivom Baldasarom nikako. Dakle, ne vjerujemo njegovim novim obećanjima, niti onom gradonačelniku ranije. To su jednostavno, zbog tih gradonačelnika smo se i uključili u politiku i odlučili da zaista ovom gradu treba pomoći da se izvede na pravi put. A dakle, evo, kažem, vidjet ćemo iza izbora situaciju u gradskom vijeću. Zaista nam je u cilju da surađujemo svima onima koji žele raditi isključivo na dobrobit svih građana jednako, da zajedno od ovog Splita napravimo grad jednakih mogućnosti za sve. Za sada je 7 potvrđenih kandidata za mjesto splitskog gradonačelnika, malo više od 4 mjeseca prije izbora. Kampanja se polako zahuktava, a bilo bi veliko iznenađenje kada se u utrku ne bi uključilo još nekoliko nezavisnih, iako je i sada izbor, budimo pristojni, šarolik. Novi ulaz na Bili Brig, izgradnja novog raskrižja između ulica Andrije Hebranga i Ante Starčevića samo su neke od tema o kojima je zadarski gradonačelnik Božidar Kalmeta raspravljao na prvom ovogodišnjem kolegiju sa svojim suradnicima. Detalje donosi naš zadarski dopisnik Damir Granić. Gradonačelnik Zadra Božidar Kalmeta zajedno sa svojim pročelnicima održao je prvi ovogodišnji kolegij. U uvodnom dijelu podsjetio je na važnost i značaj vojno-redarstvene operacije Maslenica 93. čiju 24. obljetnicu obilježavamo ovog vikenda. Ja želim danas zahvaliti svima obiteljima poginulih branitelja na žrtvi koju su dali i podnijeli i podnose i dan danas jer su izgubili svoje najmilije. Tada, naravno, svaka slava i zahvala svima onima koji su svoj život dali u toj obrani i u toj akciji Maslenica, u obrani Hrvatske. Naravno svim braniteljima zadarskim i zadarskog kraja, ali svim onima koji su došli iz drugih krajeva Hrvatske braniti tada Zadar koji je doista bio i ovo područje Hrvatske koje je doista bilo na udaru agresora na način da su ovdje htjela prepoloviti Hrvatska, ali i svim građanima i građankama grada Zadra koji su tada kao civilne osobe ostali u svom gradu, radili svoj svakodnevni posao kao da se ništa ne događa, što je naravno davalo dodatni moral svim onima koji su branili Zadar, a i svima skupa koji su sada ovdje živjeli.
Kolegij je zatim nastavljen s dnevnim redom koji se sastojao od 9 točaka. Za javnost najzanimljivije točke svakako su one koje se tiču prometne infrastrukture, jer će se u skoroj budućnosti graditi novi ulaz na Bili Brig, kao i novo raskrižje između ulice Andrije Hebranga i Stjepana Radića. Rekonstrukcijom Splitske ulice i rekonstrukcijom Bihačke ulice, koja je sada u cijelosti dovršena jedna i druga, cijelo ovo naselje područja Bili Brig praktički je sada prometno dobilo bolju povezanost sa ostatkom dijela grada i ovaj jedan mali dio od 50 metara praktički odjel za komunalne djelatnosti, odjel za prostorno planiranje graditeljstva zajednički ovdje otvara sada, tako da će komunikacija prometna biti uvelike olakšana sada cijelom ovom području Bilog Briga. Evo da su vremenski uvjeti dozvolili praktički to bi bilo i asfaltirano, ali bit će vrlo skoro asfaltirano, tako da doista jedan značajan mali projekt, ali vrlo značajan u prometnom smislu za ovaj kvart ili ovaj dio grada. Ono što mogu još najaviti, dakle, da će vrlo skoro biti dovršena izgradnja rotora kod ulicama Andrije Hebranga i Ante Starčevića, dakle kod Čistoće. Radovi idu svojim... Stjepana Radića, ovdje je greška, dakle, krivo smo napisali. Stjepana Radića i Andrije Hebranga, to je, kao što smo nekoliko puta već spominjali, jedna od prometnih točaka crnih koje je MUP naznačio kao mjesto koje treba rekonstruirati, a već kad to spominjem, podsjetit ću da smo mi kandidirali prema istom tom programu sigurnosti u prometu raskrižje ulica Štrosmarove i Ivana Mažuranića kod Marine, za koju također očekujem da će ove godine biti odobrena sredstva. Također, ovom prilikom najavljen je i pilot projekt kojim će grad Zadar prvi u Hrvatskoj zamijeniti stare telefonske govornice sa takozvanim pametnim govornicama. Postoji jedan projekt, je li pilot projekt, kojim se želi testirati kroz godinu dana uporaba novih pametnih govornica, odnosno zamjena tih starih govornica sa novima, koje nisu samo obične govornice s kojih se može pozivati, već pružaju niz nekakvih još dodatnih usluga. Zato smatramo da će one biti korisne našim građanima, da će biti puno atraktivnije i cilj je da se kroz sljedećih nekoliko mjeseci zamijeni na 10 frekventnih lokacija u gradu postojeće govornice sa novima i te da se koristi njihova, da se testira njihovo korištenje. To je također u skladu sa ovim Smart City ciljevima. Na prvom kolegiju prihvaćen je i prijedlog zaključka o osnivanju Centra izvrsnosti za informatiku, kao i prijedlog zaključka o prihvaćanju nastavka suradnje s udrugama mladih matematičara i fizičara. Klaunovi doktori, crveni nosevi danas su razvukli osmijeh na licima korisnika Splitskog doma za starije i nemoćne. U širenju dobrog raspoloženja ovoga puta pomogli su im učenici Splitske glazbene škole Josipa Haca koji su održali mali koncert. Za duboku starost često se kaže da je drugo djetinjstvo, a to se danas moglo uočiti u domu za starije i nemoćne osobe na Zenti, gdje su klaunovi doktori koji obilaze svoje pacijente bar 2 puta mjesečno došli sa učenicima glazbene škole Josipa Hacea i zajednički stvorili osmijeh na licima starijih i nemoćnih. Pa klaun doktor je najbolji doktor na svijetu, bez uvrede našim medicinarima, šalim se. Mi liječimo smijehom i jedno od naših gesla je smijeh pomaže i mislim da je to najbolji opis našeg rada kao klaunova doktora. Pa sve najbolje i najpohvalnije mogu reći o ovakvoj akciji. Klaunovi doktori su više puta već bili u našem domu. Često su dolazili gore na Vukovarsku, a sad evo i ovdje na Zentu. Dakle, nije samo ono Božić i Nova godina vrijeme kad ljudima treba malo zabave i smijeha i ne samo ta prigoda, nego i u ostatku godine. Pa ja, evo, podržavam to i drago mi da dolazi. Crveni nosovi uz redovite posjete djeci na liječenju u 13 hrvatskih bolnica redovito posjećuju i nepokretne i teško pokretne osobe u domovima za starije u Splitu, Zagrebu, Osijeku i Rijeci. Mi već malo više od godinu dana radimo vizite u bolnici, na KBC-u i u staračkim domovima. Biti za starije i nemoćne osobe tu na Zenti Vukovarskoj i jednomjesečno idemo u Zadar. Pa evo, mogu vam reći da su naše iskustva za sad predivna. Volimo unositi to radost i veselje osobama kojima u tim trenucima nije baš dobro. I rad sa djecom i sa starijim i nemoćnim osobama je totalno različit.
Tako da uvijek se nalazimo u nekim novim situacijama, susrećemo s novim iskustvima, ali nekako ipak na kraju uspijemo unijeti tu radost u njihove živote. Ljudi su tu, ipak hoćete nećete usamljeni. Iako kod nas postoji organizirani društveni život, međutim, godina je duga i dani su dugi, starost je sigurno teška i ovo dobro dođe svakako. U 7 godina djelovanja Crveni nosovi donijeli su smijeh i radost na licu više od 74 tisuće bolesnih, nemoćnih i zaboravljenih. Posjete klaunova doktora bude ugodna sjećanja kod starijih osoba i tako grade mostove prema svijetu mladosti. Pa naši pacijenti su uglavnom vrlo zanimljivi ljudi, od malih beba do jako velikih malih beba koji su zainteresirani za terapiju smijehom. Naime, naša glavna osobina je terapija smijehom. Mi smo poznati po jer tome. Smijeh pomaže. Jer smijeh pomaže, da. Je li to znanstveno dokazano? Pa, apsolutno, i mi smo tome svjedoci da zapravo naše emocije mi ne gledamo kroz bolesti, patnje i nevolje, nego mi budimo oni zdravi dio čovjeka i želimo da svi odu van. Da, mi se koncentriramo da kad uđemo u nečiji privatni prostor, kad nas već puste u svoj privatni prostor, bila to soba, bolnička soba ili soba ovako u staračkom domu, da promijenimo atmosferu. Mi smo tu dobri duhovi koji mijenjamo atmosferu iz depresivnih stanja, iz bolesnih stanja, da unesemo malo duha i smijeha, zato što smijeh pomaže. Smijeh pomaže. Uz pomoć humora klaunovi doktori razbijaju dnevnu rutinu starijim osobama i pružaju im mogućnost da se ponovo aktivno uključe u život kroz igru i smijeh. Misija, motivacija i nagrada Crvenih nosova klaunova doktora je donijeti osmijeh i životnu radost tamo gdje su prisutni tuga, strah i bol. Atletski sportski klub Split predstavio je novi projekt za kojega je osigurao sredstva iz europskih fondova. Projekt pod nazivom Preporučena povećana tjelesna aktivnost za djecu školske dobi i mlade ASK će realizirati u suradnji s partnerima iz Italije, Slovenije i Mađarske. ASK je prvi klub koji je izvukao sredstva iz europskih fondova, a sada već imaju i drugi projekt čija je vrijednost 406 tisuća eura. 80% sredstava osigurava Europa. Nakon prvog projekta dobili smo i drugi, na ponos i zadovoljstvo svih nas. Projekt smo odradili u suradnji sa dobrim konzultantima, povezali ga sa znanstvenim zajednicom, ovaj put je to bilo sveučilište u Kopru. Vidjeli programe, vidjeli projekte koje nudi područja, koja nudi Europska komisija, kandidirali i dobili projekt. Ideja novog projekta je povećati aktivnost na satu tjelesnog odgoja. Veliki problem s pretilosti djece na zapadu vidljiv je i u Hrvatskoj. Svi će partneri zato raditi mjerenja, testiranja, a predviđena su i 3 zajednička kampa po 10 dana, 2 u Makarskoj, 1 u Mađarskoj, na kojima će se dijeliti podaci. Projekt će trajati 2 godine, praktički započeo 1. siječnja ove godine. Cilj je projekta provesti istraživanje na temelju nečega što je već dokazano, da je vrlo slaba iskoristivost sata tjelesnog odgoja, da je pretilost kod djece sve veća. Cilj je kako pokrenuti i što napraviti da se sat tjelesnog odgoja poveća njegova iskoristivost, da se smanje te anomalije koje danas u društvu imamo. I da mi kroz najprije kroz klub, kroz mjerenja i istraživanja evo, provedemo, svi svoje klubove provedemo te aktivnosti da bi onda se preselili u škole i u samim školama radili to isto. Konačni cilj projekta već je definiran. U konačnici da taj projekat dobije svoju završnicu sa relevantnim pokazateljima, smjernicama, ciljevima i da se kao takav završni dokument dostavi, znači, u sve zemlje Europske unije. Ivan Veštić, predsjednik je Hrvatskog atletskog saveza, komentirao nam je svoja očekivanja od 2017. godine, koja će po uspjesima teško nadmašiti izvrsnu olimpijsku 2016. godinu. A mislim da je realno da možemo očekivati još jednu uspješnu godinu. Povijesna je bila 2016. Sad kako ćemo zvati 2017. ako je 2016. bila povijesna, ali mislim da će biti barem isto toliko uspješno.
U sklopu projekta preporučena povećana tjelesna aktivnost za djecu školske dobi i mlade, predviđena je i nabavka rekvizita te opreme koji će ostati ASKU, tako da će splitski klub i izravno profitirati od europskog novca. U zaostalom susretu 11. kola prvenstva hrvatske košarkaši Splita slavili su na domaćem parketu protiv šibenskog Đolija rezultatom 85:77 i tako osvojili naslov polusezonskog prvaka. Prije početka sezone nitko na gripama nije ni sanjao da će Splićani biti prvaci polusezone. Trener Skelin na preskonferenciji se osvrnuo na lošije predstave proteklog razdoblja. U Šibeniku i Zagrebu ni nismo bili pravi, mi smo praktički svaku utakmicu bili na svom maksimumu. Prema tome, ja nemam momcima šta kazati. Splićani su dominirali tijekom cijelog susreta, a u zadnjoj su četvrtini imali i 14 razlike. Trener je pohvalio mladu momčad. Svi su dali doprinos i najev prvo poluvrijeme odlično igra. Ulazio je u tijelo čvrsto, u kontakt prodorima, blokadu je napravio. Prema tome, apsolutno svih ovih, svih 9 igrača koje sam imao na raspolaganju, svi su dali svoj obol i prema tome ne mogu kazati da je Filipovićevi 19 poena vrijednijih od onih Jukićevo onog skoka i zabijenoga koša kad smo otišli na plus 5. Izvrsnu je utakmicu imao i veteran Srđan Subotić. Subotić je danas bio odličan, evo on je malo patio se ovo prvenstvo, odigra je koliko znam dobro prvu utakmicu u Zagrebu protiv CDV-a, danas je bio odličan kad je zamijenio posebno prvo poluvrijeme i one trice i ona tamo iz kuta trica kad su nas stizali. Prema tome, mi znamo svi njegove kvalitete, prema tome njegove kvalitete nisu sporne, ali normalno njegovo tijelo više ne dopušta da on igra na onom nivou na kojem je igra prije. Nedostajao je ozlijeđeni bek Mate Kalajžić. Žao mi je što nema Kalajžića, što on propušta ove utakmice, jer ovo su utakmice gdje se potvrđuje svoja kvaliteta i gdje se dobija ona ekstra kvaliteta i gdje se ti pokazuješ. Prema tome, to mi je žao. Nadam se da će on šta prije se oporaviti, da će biti s nama. Splićane u sljedećoj utakmici očekuje jaka CDV-a, a jedan od novinara se našalio pa upitao Skelina hoće li je popiti. A to je ružno zakazati. Vidit ćemo prije svega CDV-a. Ovo CDV-a odlučuje šta će biti. Prema tome, ukoliko CDV-a pošalje pravi sastav, onda je to. A ako pošalju neki sastav s kojim mi možemo parirati, onda imamo šansu. Prema tome, evo ponovit ću ono što sam kazao, mi dobro znamo koliko vrijedimo. Naš cilj nije, ajde, mi smo sad tu na čelu i to je lipo, sve je to super. Smatram da puno više veseli me od ovoga da imamo Filipovića na 19 poena koji se potvrđuje kao igrač koji može igrati ovaj nivo, da imamo Jukića, Najeva, Širka, Kanaeta koji odlično igra. Prema tome, da imamo dosta ovih naših igrača koji sazrijevaju, koji se pretvaraju u jedne prave klubske igrače i onda mislim da imamo jednu svjetlu budućnost što se tiče dalje. Košarka se tako vratila na gripe, slavnu prošlost će biti teško ponoviti, ali ako pitate navijače žutih koji su već malo i euforični, ništa nije nemoguće. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, pratili ste vijesti Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naših e-mail adresa. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.